Ženska povijest umjetnosti je nužnost jer kroz povijest umjetnosti, odnosno pisanu povijest umjetnosti koju mi imamo do sada, ako pričamo o Hrvatskoj, su uglavnom ženski opusi izostavljani. Dakle, postoji još cijeli niz nedostataka i manjkavosti u istraživanjima i zbog toga je nužno istraživati ženske opuse kako bi se inkorporirali onda u opću povijest umjetnosti. Jer nepoznavanje i neznanje rezultira time da se ne govori o tim temama. Kolegica Darija Jelujević dugo se bavimo ovom temom. Svaka u svom poslijediplomskom radu se susrela sa djelovanjem Kluba likovnih umjetnica, njihovih članica, poznatih i manje poznatih i nekih apsolutno nepoznatih. Ovom izložbom i budućom publikacijom koju će Muzej za umjetnost i obrt objaviti temeljem naših istraživanja i naših doktorskih dizertacija, stvorit ćemo jedan poligon za daljnja istraživanja. Tako da ono što kažete, nepoznate umjetnice više neće biti nepoznate nego poznate cijeloj javnosti. Jedna za sve, sve za jednu je nepisano pravilo, dakle jedna varijacija mušketirskog mota koje je nepisano pravilo kluba koje smo pronašli u sačuvanim zapisnicima Kluba likovnih umjetnica, a govori o tome da je njihova misao vodilja bila da je klub prije svega, a onda tek osobni interesi, što se pokazivalo i kroz međusobnu suradnju, pomaganja i jednu sveopću solidarnost. Dakle, klub je bio nešto za što su djelovale sve zajedno. To je naziv jedne naše cjeline, gdje je mjesto umjetnicama u scenariju izložbe i publiku smo željeli upoznati sa Klubom likovnih umjetnica. Prvo povijest i obrazovanjem, zatim prostorom na kojem su bile dobrodošle, dakle taj naziv gdje je mjesto umjetnicama u temama majčinstva, narodnih motiva, pejzaža i mrtvih priroda. Tu su bile dobrodošle po pitanju kritike i općenito povijesti umjetnosti. No isto tako kada o tome govorimo, tu su i one teme i žanrovi gdje nisu bile dobrodošle. I tako je izložba postavljena u jednom sukobu mjesta, to jest prostora na kojima su djelovali sa aktovima, portretima, autoportretima i izletima u avangardnu umjetnost. Osporavanje ženskog talenta nešto je što se provlači zapravo jako dugo, ima korijene u patrijarhalnom društvu i zapravo u kvazi filozofskim stavovima koji su bili vrlo popularni početkom 20. stoljeća, prije svega Ota Weiningera, bečkog filozofa, koji su rado i naši kritičari preuzimali, a govorilo je o tome da žena nije imanentno kreativno biće, već biće koje tek može reproducirati i raditi neke reproduktivne radnje u smislu primijenjene umjetnosti, dakle kreacija nije nešto što je ženi imanentno. Naše doba je rad Naste Rojc nastao 1928. Kada smo počele raditi na scenariju ove izložbe, Darija Jelujević i ja smo znali da je to jedina slika koja će zasigurno biti na izložbi. Dakle, prvi izbor, prva slika, prva posudba koja je došla na zid i prva je dobila svoje mjesto u scenariju izložbe. To je jedna cezura u razmišljanju, u tom narativu od toga prostora djelovanja za umjetnice, koji je početak izložbe i onda nastavka izložbe onog prostora djelovanja umjetnica gdje nije bilo dozvoljeno. Dakle, jedan avangardni iskorak na kojemu su kritičari pokazali svu mogućnost minorizacije vrednovanja upravo na tom radu. A sada se pokazuje, dakle, suvremena kritika pokazuje koliko je ta slika bila ispred svog vremena. Pa ženski bunt je zapravo na neki način izlaženje iz tih okvira koje su im kolege zadali. Dakle, osporavajući talent i prije svega treba znati da je ženama bilo, recimo u Beču i Minhenu, zabranjen upis na Akademiju likovnih umjetnosti sve do kraja Prvog svjetskog rata. Osim toga, pohađanje satova akta je bilo nešto što je bilo nepočudno i neprimjereno za žene. Naravno, izlaženje iz tog okvira koje je patrijarhalno društvo nametalo značilo je samo po sebi bunt i ulazak u teme koje su ženama bile zabranjene. Bravo žene! Pa ova izložba je pohvala i umjetnicama koje su radile i trudile se u onodobnom mizoginom
kontekstu, ali isto tako ova izložba pohvala svim povjesničarkama umjetnosti koje su kroz vrijeme istraživale i rad i nekako pohvala našem autorskom timu i svim angažiranim našim kolegicama i kolegama koji su radili na ovome da se ova izložba ostvari. A isto tako i publici, uglavnom ženskoj, koja je prepoznala vrijednost ove izložbe i rada Kluba likovnih umjetnica. Najdraža mi je dvorana autoportreta, jer to je dvorana koju smo i stavili na kraj izložbe upravo nakon cijelog sižea o djelovanju i recepciji kluba dolazimo lice u lice sa protagonisticama i tim kako su se one vidjele u vremenu. I meni osobno je najdraža dionica autoportreta, zapravo kao jedna svojevrsna kulminacija izložbe koja uvijek izaziva i kod publike oduševljenje i iznenađenje, jer nakon dvorana u kojima ste se upoznavali sa dijelima tih umjetnica, konačno se suočavate sa njima lice u lice, oči u oči i kroz te autoportrete zapravo možete iščitavati i osobnosti samih umjetnica i zapravo se stvara jedan intimniji dodir s umjetnicama. Bez obzira koliko je bilo teško, bilo je izrazito ugodno i neočekivan interes i reakcije publike, da, ponovili bismo isto, ja mislim. Da. Svaki put, svaki dan pita me, potpisat ćemo. Da. I reakcije publike su zapravo nekako najveća nagrada i smisao cijele izložbe kada dobite povratno tu energiju od ljudi koji su oduševljeni, iznenađeni i vrijedilo je, da.